Ako se ne varam, od početka godine do danas, primjerice meso je poraslo od 10 do 30%. Neki proizvodi od mesa su porasli za čak 30% u nekoliko mjeseci. Povrće 20%. Dakle, evidentno je da imamo val poskupljenja i kao što sam i jučer govorio, ne možemo upriti prstom ni u koga i reći on je odgovoran za to što je do ove inflacije došlo. Imamo s jedne strane COVID, imamo s druge strane ratna zbivanja. Međutim, ono o čemu trebamo, ono o čemu moramo razgovarati je da li je odgovor na tu inflatornu krizu dovoljan. Jasno treba reći nije. Mjere o kojima danas raspravljamo su predložene prije točno 4 tjedna. Već tada su bile zakašnjele. Mi iz SDP-a smo paket mjera predložili još u mjesecu siječnju. Vlada je to učinila u veljači. Mi tek danas, mjesec dana nakon što je vlada mjere prezentirala, o njima raspravljamo, a u međuvremenu je izbio rat, ruska agresija na Ukrajinu, koja je stvorila dodatne inflatorne pritiske. Ove mjere su zakašnjele i nedovoljne. One idu u dobrom smjeru, ali naprosto zahtijevaju nadgradnju. Razgovarao sam sa kolegama iz drugih zemalja i gotovo sve zemlje Europske unije, a i ministar Marić je stidljivo to priznao, prate situaciju i mjere kontinuirano unaprijeđuju. I to je nužno, zato što u ovom trenutku nitko od nas sa sigurnošću ne može znati šta će biti za 10 dana, a kamoli za mjesec ili dva. Zato je potrebno ove mjere koje ćemo danas raspraviti, a nadam se sljedećeg tjedna i usvojiti, i koje će stupiti na snagu 1.4. kontinuirano nadograđivati i unaprijediti. Jedan od naših prijedloga je promjena načina obračuna mirovina. Danas je prijedlog zakona kojeg je SDP uputio u proceduru na vladi i očekujem od vlade da ga prihvati, a ako ga ne prihvati, da odgovori na koji način će osigurati da mirovine hrvatskih građana u ovoj godini inflacije ne gube na vrijednosti. Naš prijedlog je da se mirovine usklađuju 100% ili sa rastom plaća ili sa rastom cijena, ovisno o tome koji je od ta dva faktora veći. Što to znači? To znači da u godini gdje imamo ovako pojačanu inflaciju, mirovine neće gubiti na svoje vrijednosti. Ako se to ne dogodi, da, mirovine će rasti, ali rasti će samo u broju. Stvarna vrijednost, kupovna moć umirovljenika će se do kraja godine smanjiti. A to je neprihvatljivo, jer moramo biti svjesni da inflacija pogađa sve države, inflacija pogađa sve naše građane, ali one koji imaju manja primanja, one koji su siromašni, pogađa više. I zato je potrebno napraviti dodatan napor da se onima koji su u našem društvu najugroženiji dodatno pomogne. Mirovine, širenje kruga vouchera i onda ono što je bitno, o čemu se ovih dana govori na razini Europske unije, a to je promjena načina davanja državnih potpora. Ona je usvojena prije 2 godine za potrebe situacije vezane uz COVID. Danas je u situaciji vezanoj uz inflaciju i rat potrebno to ponoviti, ali i ojačati. I to u 2 smjera. Jedna je prema svim poduzetnicima, kako bi se osiguralo da mogu raditi, da mogu osigurati razinu plaća koju isplaćuju svojim radnicima, a druga, posebna mjera, mora ići prema onim poduzetnicima koji su posebno vezani uz rusko i ukrajinsko tržište. Jer će oni najviše osjetiti posljedice ovog rata i agresije koja se događa.